Uvaženi gledoci, pozdravljamo vas iz čitaonice javne biblioteke Danilo Kiš u Vrbosu. U ovo nedoljnom izdanju emisije iz našeg grada govorit ćemo o istoriji Vrbasa, konkretno o prošlosti jevreja koji su živjeli na ovim prostorima. Više o tome razgovarat ćemo sa našim sagovornikom, gospodinom Vladimirom Uvalinom, koji je i do sada objavio već sedam knjiga o raznim segmentima prošlosti Vrbasa, a u ovoj osmoj knjizi bavio se vrbaskim jevrejima. Vladimir, dobrodošli u našu emisiju. Hvala vam, dobar dan i hvala vam što smo pozvali da budem gost vaše emisije. Kao što sam i rekao, vi ste se bavili mnogim segmentima prošlosti i vrbasa, kao što su poljoprivreda, zanatstvo, zadruge, školstvo i tako dalje, ali kako ste došli na ideju da predmet vaše sljedeće knjige, odnosno monografskog prikaza, kako ih vi nazivate, budu upravo jevreji, odnosno Jevrejska zajednica u Vrbasu. Imajući u vidu da živim u neposrednoj blizini Jevrejskog roba koje se nalazi pored Vitala, i često prolazio sam tu, te da ove godine se navršava 30 godina otk otkad je otkriven spomen obeležje jevrejima koji su živjeli na prostorima Vrbasa, došao sam na ideju da istražim i novim historiografskim prikazom dam život te nacionalne zajednice koja je bitisala na ovim prostorima. Kada ste naišli u vašem istraživanju na neke prve pomene jevreje u Vrbosu koji svedoču o njihovom prisustvu ovdje kod nas? Prvi pisani trag koji sam našao je iz 1772. godine koji kaže da su tada jevrevi živjeli ali na prostoru tadašnjeg starog Vrbasa. 1813. godine nalazim podatak da je u Vrbasu 42 jevreja, Treba imati u vidu da je od 1786. godine dolaskom hrišćanskih porodica, među njima bilo i jevreskih porodica stvaranjem novog vrbasa. Dalje taj broj se poveća da bi 1857. godine bilo na teritoriju oba vrbasa 351 jevrej, a u starom vrbasu 99 da ostanemo još u tom periodu 18. i 19. veka, kakav je bio društveni život jevreja u 18. i 19. veku? Od 70. godina 18. veka jevreji dobiju građansku ravnopravnost. Jevrejska opština postaje jevrejska veroispovedna opština koja se bavi verskim pitanjima bo po pored bogosluženja, verskom nastavom i lečenjem. Dalje od 1990. godina toga veka Jevreji dobivaju punu građansku ravnopravnost. Mogu da se školuju, da se bave zanastvom, poljoprivredom, trgovinom, kulturom. Čak im je dozvoljeno da nose bradu. Dalje treba napomenuti, kao posljedica zemaljskog sabora jevreja u Mađarskoj, jedini put i prvi put stvari došlo do podele jevreja na Starovrbaske i Novovrbaske, to je 1868. godine. Kod društvenog života treba istaći da su tada formirane kasine na teritoriji današnje Vojvodine, odnosno Bačke, a Novovrbaska je formirana 1842. godine. Kasina kao oblik obrazovanja i uzizanja kulture je formirana znači u Vrbasu i uspješno je radila skoro sto godina. U njenom radu uzeli su učešće i značajniji jevreji vrbaski, tako da ih nalazimo i u užijem rukovodstvu. 1912. na primjer godine imamo mora u rukovodstvu Solomona Bluma, Poljakovića, Jozefa Švarca, Život jevreja i njihovi e, sami životni ciklus i običaj dosta su se razlikovali od života ostalih naroda koji su ovdje živjeli, budući da su svi ostali narodi pripadali hrišćanskim veroispovestima, različitim, ali, ali opet hrišćanskim. Pa šta je to što se ističe kada su u pitanju jevreja, odnosno kada je u pitanju njihov taj životni ciklus? Kod jevreja treba podijeliti njihove običaje na dva ciklusa, to je životni ciklus i godišnji ciklus. Životni ciklus je obuhvatao znači period dešavanja rođenja, venčanja i smrti. Kod izbor bračnog partnera imali su e, ozbiljan poduhvat kojim su učestvovali roditelji, rodbina, prijatelji, sam momak i devojka, a posle se i pojavio profesionalni provodovađija. Za sklapanje braka pisano je ugovor o braku u kojem su regulisana sva prava i obaveze bračnih drugova kao i pitanja vezana za bogatstvo, da ne kažem tako. Dalje, u potrazi za izbor bračnog partnera, rekao sam da su učestvovali svi, jedan od najvažnijih elementa običajnog prava, to je znači bilo i regulisano ugovorom. Ovaj ugovor je stari običajni postupak još iz prvog veka pre nove ere. Prilikom određivanja dana venčanja poklonja se velika pažnja da se ne poklopi sa verskim praznicima ili sa danima nacionalne žalosti. Brakod jevreja mogo se ukinuti i razvodom, postupak za pokretanje razvoda braka pokretao je muškarac jer su maltene sva prava bila na njegovoj strani pisala se otpusna knjiga no i žena je mislim imala prava da pokrene razvodni postupak u određenim slučajevima kao na primjer ako muž nije htio da vrši bračne obaveze, dužnosti, ako je čovjek, odnosno suprug, živeo razvratno i nemoralno, ili čak ako je postupao grubo prema ženi, suprzi, iako mu ona za to nije davala povoda. Kod rođenja muškog djeteta treba istaći jedan stari simbol jevrijske kulture, to je obrazivanje, Postupak obrazivanja obavljao se osmi dan u jutarnjim satima po rođenju deteta i mogao je ga obaviti lekar ili lice određeno koje je za to dobilo dozvolu. Taj koji je obavljao obrazivanje morao imati posebne instrumente i lekove za to. Pored obrazivanja treba istaći da je versko punoletstvo kod dečaka nastupalo sa 13. godinom. Tada je dečak uvođen u hram, sinagogu, datom je da čita toru. Kao znak sećanja na svoje punoletstvo versko, dobio je kao poklon molitveni šal, odnosno molitvenik. Devojčice su stupale u versko punolestvo punoletstvo sa 12. godinom. Kod godišnjih ciklusa treba istaći da je šabat u Jevreja, to je sedmi dan, nastupao je u petak po zalasku sunca, a završavao se u subotu po zalasku sunca. Taj dan, u taj period, jevreji nisu obavljali nikakvu fizičku aktivnost, radnje, odnosno poslovnu aktivnost, bio je najveći jevreski praznik. Ostali verski praznici su Jom Kipur, Dan Pomjerenja i Pokajanja, Sukot, Praznih Koliba, Hanuka, Praznih Svetlosti. Svake godine jevresko žensko društvo Starog i Novog Vrbasa za vrijeme Purima Organizovali su svečanosti, svečane čajanke, balove za odnosno istraženoj, da je 1886. godine prihod sa ponimske svečanosti dar Ivan dodeljen vrtiću u Novom Vrbasu. Kada su u pitanju jevreji koji su živjeli ili prolazili, doseljavali se na prostor Vrbasa, vi ste se također bavili i njihovim imenima i prezimenima, pa koje su to najčešća prezimena koja se pojavljuju u tom vašem istraživanju? U tom periodu pojavljaju se sljedeća prezimena. Berger, Reich, Lenji, Levi, Klein, Schwarz, Schossberger, Sass, Fischer, Friedman, Fuchs, Singer i mnoga druga. U monografiji dati su biografski podaci za pojedine vrbaske jevreje sa osnovnim podacima rođenja, bavljenja i drugim aktivnostima njihovima. Deo tog svog verskog života i verskih obrada jevreji su obavljali i u svom hramu, da tako kažem, svetilištu. Ono je postojalo u Vrbasu, mnogi vrbašani to i znaju, ali vi ste sigurno istražili nešto više o Vrbaskoj sinagogiji. Pa prvi podatak istražen to je veže se za 1813. godinu, kada je rečeno da je u Vrbasu tada bilo 42 jevreja i da su imali molitveni dom. Veliku zaslugu za jevrijsku zajednicu, vjersku zajednicu, imao je Simon Popper. U njegovoj kući koja se nalazila u neposrednoj blizini reformatske crkve bio je molitveni dom. 1858. godine pristupa se gradnji prve sinagoge u Vrbasu koja se nalazila u ulici današnjoj Bačkoj da bi narodna sinagoga građena po jednim podacima završena 1901. odnosno 901., drugim podacima 1914. To je ta sinagoga koju mi Vrbašani treba da pamtimo. Ona je bila jednospratna zgrada sa četiri tornja, čije su kupole bile četvrugovnog preseka, a tornjevi su bili pokriveni e, bakarnim limom. Ulaz u sinagogu su, karakterisala su četiri stuba, znači dva s, s leve, s dva desne, koja su držala ulazni svod u sinagogu u centralnom delu objekta. Sinagoga je bila uvučena sa linije ulice. Imala je metalnu ogradu. To je ta sinagoga koju mi vrbašani treba da pamtimo. Dalje, sinagoga je bila u jednoj varijanti secesije. Jedan od stubova je iskorišten su, za spomen obeležje koji dan-danas postoji, a od, iz unutrašnjosti su i ovi stubovi koji se danas nalaze u javnoj biblioteci, darne, javnoj biblioteci Darla kiš u Vrbasu. Evo i mi se nalazimo praktično u neposrednoj blizini tih stubova u javnoj biblioteci u, u Vrbasu. Nešto kasnije ćemo verovatno ponovo govoriti o, o sinagogi kada budemo pričali i o jevrejima Uh, u vreme uh, drugog svjetskog rata i, i posle rata. Uh, također na području Vrbasa kao jedno svedočanstvo postojanju evreja su ostale i groblja. Pa ko, koje su to uh, groblje na kojima se još uvijek mogu pronaći grobovi jevreja? Jevrejska groblja u Vojvodini datiraju iz kraja 18. odnosno početka 19. veka. Za jevrejsko groblje u Novom Rubasu kaže se da je utemljeno 1901. godine. Međutim, prema nekim podacima, postoji podatak da je od 1800. godine postojalo jevrijsko groblje u Vrbasu. U Gradskom muzeju postoji spisak spomenika, odnosno prenosa posputnih ostataka jevreja koje se nalaze u groblja koje se nalaze kod autopske stanice. Tada vidimo da ima period posle 800. godine, znači da su sahranjivani. Gradsko groblje danas ima centralnu kostornicu prenetih ostataka, a na njemu se nalaze i nekoliko spomenika sa, gradskog, sa groblja koje je bilo kod autobuske stanice. Treba istaći da postoji i danas jevrijesko groblje kod Vitala, ali je u zapuštenom stanju. Nemam podatak, nisam istražio podatak kada je posljednji jevrej, sakranjen u to Jevreji su činili značajan deo privrednika, industrialaca u Vrbasu i na širem području tadašnje Južne Ugarske, kada su u pitanju neke firme, preduzeća koje su osnivane na novom prostoru, u kojim od njih su se nalazili ili kao vlasnici, ili kao direktori, ili članovi nadzornih upravnih odbora jevreji. Poznato je da je poruica lenji osnivač fabrike Ulja Vojvodina ovdje u Vrbasu, čije zaštiti znak bila su tri šestokrake zvezde kao temena jednostaničnog trougla. Dalje treba istaći da je Jene Eugen Švarc, jedan od učesnika u izgradnji fabrike Šećera Bačka 1912. godine. Treba napomenuti da je pored ova dva industrijska privredna subjekta, da su jevreji gradili i držali fabriku Šibica, to je Grossman. Imamo Kleinov mlin, imamo Singeru, Singerovu kudeljaru u Starom Vrbasu 1932. godine. Treba napomenuti nasljednike Marka Bergera, čija je firma bila osnovana u Srbobranu, ali je preselio u Vrbas. To je proizvodnja jestivog sirćeta i likera. Ova firma imala je poznati e, liker Zlatibor, koji je na pojedinim sajmovima ovdje u kraljevini dobio i priznanja. Štedionica u Novom Vrbasu osnovana je 1870. godine. U njoj radi Mor Popper svoj radni vek, znači do 1909. godine. Poznato je da je korporacija, odnosno udruženje zanatlija Vrbasa, staroga i novoga, osnovana 1888. godine. U njoj samo je Vajs je bio blagajnik 36 godina. Dalje treba istaći da se trgovinom kožom bavio Max Mikša Brajer kao veliki trgovac. Dalje, u Vrbasu vele trgovine su držali Reich i Friedman, Fischer i drug, Adolf Horovic i sin i drugi. Za firmu veletrgovinu trgovinu Reich i Friedman Treba istaći da su oni dali da se štampaju poznate stare vrbaske razlinice, dvije crkve u Vrbasu, Erlemanovo kino, ovdašnja gimnazija. Jevreje je dosta bilo i kada su u pitanju lekari, medicinski, zdravstveni radnici. Vi ste se u svojoj monografiji time bavili, šta ste saznali o, o, o njima i ko su neke najvažnije ličnosti kada je u pitanju zdravstvo Vrbas? Na prelomu između 19. i 20. veka pojavljaju se i prvi lekari u, u Vrbasu. To su Armin Kohn, Adolf Munk, Desider, Desider Balog, Aleksandar First. Za Adolfa Munka poznato je da je bio željeznički lekar, državni lekar na delu pruge Vrbas Kisač. Za Aleksandra Firsa treba istaći da je bio opštinski lekar u Vrbasu. Što se pak školovanja tiče, kako je ono izgledalo? Da li su se jevreji školovali u nekim svojim posebnim institucijama ili su u tadašnjim privatnim i državnim školama se edukovali? Za jevreje je poznato da su pridavali veliki značaj obrazovanju. U početku su imali svoju školsku crpenu, opštinu, odnosno školsko obrazovanje. O tome je i Solomon Blum pisao 1839. godine. 1841. i 1842. godine u ovdašnjoj gimnaziji od 73 učenika, 17 jevreja. Pored gimnazije, jevreji su se školovali i u građanskim školama. Poznato je da od 1933. godine da je bila državna ženska građanska škola od koje kasnije nastaju državne građanske škole privatna Nemačka, odnosno državna mješovita u Starom Vrbasu. U fondovima udruženja, odnosno korporacije zanatlija, nađeno je dosta podataka da su se jevreji školovani za zanimanja zanatska. Postoje ugovori, šegarski ugovori za izučavanje pojedinih zanata. U monografiji sam naveo pojedine od njih Dalje treba istaći da je istraženo da je u toku 19. i 20. veka do 1919. godine bilo vrbašana jevreja vrbašana koji su studirali na tadašnjim univerzitetima u Europi i naveo sam podatke za njih Dugogodišnji učitelj u međuratnom periodu za jevreje bio je Leopold Lipot Klein, preminuo je 25. marta 1927. godine u 64. godini. Dalje tu je i Hermina Weinzenhofer. Treba je istaći do 1918. godine da su jevreji imali znači svoju jevrejsku osnovnu narodnu školu, da bi 1920. stvaranjem kraljevine došlo do podržavljenja svih škola u Narodne škole državne. Dolazimo i do 20. veka. Kako je živjela jevreska zajednica u Vrbasu na početku 20. veka i pre i tokom Prvog svjetskog rata? Treba imati u vidu da su jevreji bili lojalni državi u kojoj su živjeli. O jevrejima u Bačkoj nema nekih specijalnih podataka. Oni su obuhvaćeni istorijom e, mađarskih jevreja te ih zato i smatraju delom mađarskih jevreja. Znači, ako su bili lojalni građani države, nalazimo ih kao učesnike u Prvom svjetskom ratu, ali u okviru monarhije. Jožef i Oto Lenji su napravili spomen proču u kojoj su istaknuta navedena imena osam vrbatskih jevreja koji su poginuli na ratištima. Dalje se daju podaci o 34 vrbaska jevreja koji su učesnici u ratu na ratištima Galicije, Rumunije, Italije, daje se njihov čin koji su imali u vojsci i eventualno ako su imali i ordenje. Dolazimo i do perioda između dva svjetska rata, odnosno po okončanju prvog svjetskog rata stvara se nova država Kraljevina SHS, kasnije Jugoslavija, kako je izgledao društveni život jevreja između dva rata u Novoj Jugoslaviji? Imajući u vidu da je stvaranjem Kraljevine SHS, odnosno Jugoslavije, da su se jevreji na ovim prostorima našli sada u zajedničkoj državi i u zajedničkoj nacionalnoj zajednici. Savez jevrijskih vjeroispovjednih opština Aškenaza, kojim su pripadali vrbatski jevreji, Znači, našao se u sklopu jedne države, u jedne zajednice. Imali su pravo da ostuju sa posla u vrijeme svojih vjerskih praznika. A to isto pravo imali su i učenici u školama. Nalazimo jevreje koji su aktivni u sportu i u rukovodstvo pojedinih sportskih asocijacija, da li to u futbalskom klubu, stonom tenisu, biciklizmu i ne znam ja šta. Naprimjer, u stonom tenisu, tenisu dobre rezultate je postigao Matija Levi. Dalje, nalazimo ih u društvenim organizacijama, kao u mesnom odborima Crvenog krsta, Jugoslovenske straže i drugim društvenim organizacijama, tadašnje Jugoslavije. Kako prolaze vrbaski jevreji, da li drugačije ili slično kao i jevreji iz drugih delova Evrope? Vrbaski jevreji isto prolaze, ali u početku blažem obliku. Zabeleženo je da je list dan 24. septembra 1937. godine prenao tekst belešku Nemačkog narodnog lista da je toku avgusta Prilikom posjete delegacije iz Sara ovdašnjim našim Nemcima u jednoj uglednoj kafani prilikom ulaska gostiju trgovački putnik Jakobović jevrej pozdravio ih je sa stisnutom pesnicom Nakon toga sprovedena je opšta premetačina u stanovima objektima njegovih sunarodnika i drugih njegovih drugova. Te godine, krajem decembra, ekstremni nemački agitatori u Vrbasu poveli su hajku protiv Mađara i Jevreja u Vrbasu. Pojavio se letak gdje se kaže Nemci ne kupujte kod Jevreja. Istovremeno s pojavom letka na kućama jevreja i mnogobrojnih mađara istani su urezani krstovi, kukasti krstovi. Da urezani tvrdim predmetom, odnosno farbom nad stani. Aprila 1939. godine ekstremna nemačka omladina Vrbasa razbila je prozore na sinagogi. prilikom od toga, povikujući jevrijske smr svinje, smrdljivi devetsto 1940. godine osjećao se rat, nastupa težak period za jevreje, pa i u Vrbasu. Vlada kraljevine Jugoslavije, oktobra mjeseca, donijela je uredbu se ne, kojom se neće izdavati dozvole odobrenja jevrejima, odnosno korporacijama, društvima, čiji je kapital uložen jevreji, uložili jevreji, za prodaju proizvoda za životne, životnih namjerica na veliko. Te godine, u ško, te školske godine 1940-1941. godine, je je dozvoljen upis u gimnaziju, ali ograničen. Tako je u Vrbatskoj gimnaziji dozvoljen upis samo za jednog jevreja. Po završetku drugog svjetskog rata, oni jevreji koji su preživjeli u velikoj meri se iseljavaju. Šta je bilo sa njihovom imovinom kada je u pitanju dakle, ovaj prostor Vrbasa i imate li neke podatke gdje su se uglavnom naselili kasnije vrbaski jevreji? Što se tiče imovine vrbaskih jevreja, Treba ići, istaći da je to, a, početkom, tokom rata, da je, su jevrejima preotete fabrika ulja, dalje fabrika sirćeta i likera alkohola, zatim velike veletrgovine što sam već napomenuo, koja je tadašnja jevreska veroispovedna opština procedila na 37,5 milijun dinara. Poznato je da je Aleksandar First, opštinski lekar Novog Vrbasa, bio učesnik u pokretu već NOP-u 1941. godine, da je održavao kursove prve pomoći. Treba istaći da je krajem 1946. godine u Vrbasu bilo 41 jevreji oni što su preživjeli ili su se vratili sa drugih teritorija na koje su bili primorani da izbjegnu. Da bi taj podatak februara 1948. iznosio 30 njih, odnosno u oktobra 1951. godine na 11 samo jevreja u Vrbasu. U prvim godinama posle rata u Vrbasu od jevreja rade dr. Đorđe Šosberger kao lekar, Dalje rade članovi porodice Levi, to je Bela, Julijana i Matija. Rade kao službenici i činovnici u privredi. Tu je i Lili Rauschenberger, kao službenica isto u privredi. Od inženjera treba spomenuti inženjera Webera i Baloga, građevinski inženjeri koji su znači bili osnivači projektnih ureda birova, kasnije Vrbasa. U kasnijem periodu pojavljuje se i doktor Jelen, Josip Jelen, koji radi u zdravstvu. Inženjer Leonard Lorand, stvarni Lenji, pokušao je da nakon rata oživi rad, kulturni rad, preostale preostalih članova europske zajednice. Međutim, nije uspio. Ovaj posleratni period karakteriše period od 1948. do 1952. godine. Međutim, pre toga, predstavnici Jevrijskog naroda 14. maja 1948. godine doneli su deklaraciju o proglašenju nove države, njihove države Izraela. Kraljevina u stvari, Federativna narodna republika Jugoslavija je nakon pet dana, znači 19. maja, priznala Republiku Izraele. U periodu od oktobra 1948. znači do novembra 1952. godine dolazi do masovnog iseljavanja. Slobodno se može reći da je, to najveća, da je to najveći migracioni pokret sveta, znači Europe i vrbarskih jevreja u novu državu tada su se iselili gotovo svi vrbarski jevreji od one male jevreske zajednice koja je ostala. Vama su u pisanju ove monografije, ovog prikaza o jevrejima u Vrbosu pomogli i memo, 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 memoarski zapisi koje je iza sebe ostavila jedna uh, vrbašanka, odnosno uh, naša sugrađanka uh, jevreskog porekla, Debora Han. Pa šta o tome možete nam kažeti? Debora Han, koja živi u Persinvaniji, Pradeda je bio rabin u Vrbasu. Porodica Morisa Mora Vajsa naselila se u Vrbas u periodu 1895 sedam godine. Porodica Vajsa došla je iz Senteša u Mađarskoj danas, a prije toga je službovao u Ečkoj, ona navodi da je bio rabin verske zajednice u Vrbasu. Baka Mary Weiss, koja je 1907. godine iselila iz Vrbasa, otišla je putem provodađije, udala se u Pensilvaniju, državu Pensilvaniju za Izraela Hana. Tamo je u periodu od 1908. do 1921. godine rodila sedmoro djece. Uh, jedan od sinova, najmlađi je i Han, otac Debore Han koja je sredila memorare svoje bake. Ona navodi u svojim memoarima, opisuje, na primjer, seća se momenta obrazivanja brata Andora, život tadašnjem Vrbasu, izgled starog, novog Vrbasa. Dalje opisuje školovanje svoje, sestara, braće, kulturni život Vrbasa prikazuje da bi 1927. godine vratila se prvi put ponovo u Kraljevinu Jugoslaviju. Otac je međuvremenu je umro 1923. Majka je bila živa. Među vremenu su umrli jedan brat i jedna sestra. Ona navodi, kaže, ništa nije promenjeno. Iste one, kaže, prašnjave ulice, dosta naroda. U memoarima spominje, Novi Vrbas je bio bogatiji privredno, kulturno. U Novom Vrbasu se nalazila gimnazija, devojačka škola. To je ta državna ženska građanska škola što sam napomenuo, od koje su nastale kasnije ove državne druge građanske škole. Dalje da je u Vrbasu postojala farma, kaže mleka, od kojeg su pravili kvalitetni sir i pavlaka. Dalje spominje školovanje brata, i drugo, za stari Vrbas kaže da je pretežno nasiljen Srbima i kaže Rusima, međutim u pitanju su Rusini, a u manjoj meli su bili Nemci i Jevreji. To su njena, mislim, sećanja koja su meni stvarno poslužila i dosta podataka sam iskoristio u ovom monografskom prikazu. Vi ste dio građe prikupili, odnosno dobili ste, zahvaljujući e, gospodinu Aleksandru Kerenju, sa kojim ste uspjeli da stupite u, u kontakt. E, koliko vam je to značilo u pisanju monografije i šta su sadržali ti podaci? Da, upravo si. E, on mi je ustupio svoje memoarske zapise neke, gdje on kaže, ja sam po rođenju Santo. Deda se prezivao Steinbach pa je pomađario ime, porodično ime u santu. Dalje on navodi, imao sam sreće u četrdeset 42. Preko 30 članova moje porodice je stradalo. Igrom slučajno sam preživeo. Bio je sakriven među posteljinu, među jastuke i dunje, tako Dalje je dodeljen Stevanu Kerenju, doktoru, koji je bio muž moje tetke, znači majčine sestre, koja ima veze za vrba, sad to ću napomenuti posle, tako da je on uzeo prezime Kerenji, ovaj profesor od koga sam koristio te podatke. Napomenuo sam da je profesor Kerenjija deda po majci, Emil Singer, Doselio u vrbas u periodu 1911 tisuća znači perioda gradnje šećerane radio je u šećerani bio je učesnik u prvom svjetskom ratu ima ovdje beleške neke novinske iz beleške koje je profesor kerenji meni ustupio i objavio su u monografiji kao učesnika u prvom svjetskom ratu profesorova majka Piroška i sestra edita Bile su učenice državne građanske škole, ženske u Vrbasu. Nešto je istražio on, nešto sam ja našli. Matišnji knjiga te škole za majku i za sestru. Sestra je kasnije udata, a njegova majka je udata za Santo. Kao što sam već rekao, porodica koja je nastradala u raciji. Što se tiče e, Stevana Kerenija, moj počin, stvari njegov počin, imao je rodbinu u Vrbasu. U pitanju je Ilona Klein, udata za Belu Pehana. Sestra Ilone Klein, odnosno Pehan, je Lili Rauschenberger, koju sam napomenuo da je radila kao službenica u privredi Vrbasa sjer Lili Rauschenberger i profesora Rauschenbergera koji je bio ovdašnja gimnazije je vera. Završila je Vrbatsku gimnaziju posle rata. Da bi nakon toga službovala jedno vrijeme u prvoj osmoletki, odnosno današnjoj osnovnoj školi Petar Petrović Njegoš. 60. godina negdje otišla je iz Vrbasa, upoznala je svog budućeg supruga u Beogradu i selili su u Kanadu. Po rečima profesora Kerenija Aleksandra, živjela je u Kanadi mislim da je unazad dve, tri godine bila živa. To su te veze profesora Aleksandra Kerenija, znači po baki, s majčine strane, odnosno po rođačkoj vezi, po očima. Kerenija. Danas od jevrijske zajednice u Urbosu, od njihovog postojanja koje to vi ste istražili nekih gotovo dva, dva veka, ostalo je vrlo malo tragova. Svoju monografiju ste zapravo završili sa tim nekim spomen obeležima koje su ostala da eto još budu jedino svedočanstvo postojanju jevreja na ovim prostorima. Poznato da je aprila i maja 1944. godine nastupio holokausta progon jevreja u koncentracijne logore. Te godine e, Nemci su upalili sinagogu. Sinagoga je još jednom gorila 1947. da bi 1948. godine bila srušena. Od četiri ulazna stuba sinagoge, jedan je iskorišćen za spomen obeležje, tako da je postavljen u postament, šestougavni postament, gdje na mermernim pločama, na hebrejskom, engleskom, Njemačkom, srpsko-hrvatskom, mađarskom i rusinskom jeziku, piše, neka vas ovaj stup posjeća na porušeni hram i 176 jevreja vrbasa koji su ubijeni samo što su bili jevreji. Inicijativu za Podizanje ovog spomen obeležja pokrenuo je naš uvaženi profesor Ištvan Njegova ideja je ostvarena 24. novembra 1900, 1991. godine. Spomeno obeležje je podignuto znači u neposrednoj blizini, blizini bivše sinagoge, a danas Marketa Ideja čini mi se. Preko puta gimnazije. Toga novembra bili su visoke zvanice jevrijske zajednice Jugoslavije prisutne. Pored toga prisutovali su i posjetili su spomen kostornicu prenetih zemljih ostataka jevreja koji su nalazili kod autobuske stanice. Spomeno obeleže otvorili su profesor Ištvan Dženge, i Ivan Fischer, profesor iz osnovne škole Bratstvo-jedinstvo. Znači, to je bila sudbina vrbatskih jevreja za period od 180 godina, mada i posle ovog perioda ima jevreja koje žive u Vrbasu, ali u manjem broju. vladimire hvala vam što ste sa nama podelili ove podatke o istorijatu jevreja u Vrbasu, a svakako oni koji su zainteresovani da dobiju jednu širu i zaokruženiju priču, mogu to potražiti u stranicama vaše monografije. Hvala vam još jednom što ste podelili ove podatke sa nama. Zahvaljujem se i vama i vašoj TV stranici što sam bio gost vaše emisije. Zahvaljujemo se i svima vama koji ste nas pratili i u ovom izdanju emisije iz našeg grada u kojoj smo govorili o istorijatu jevreja Vrbasa i o tragovima koje su oni ostavili svojim životom i delovanjem na ovim prostorima. Do nekog narednog gledanja želimo vam svako dobro i upućujemo vam srdačan pozdrav.